A štivo koje ćemo vam sad predstaviti nastalo je zahvaljujući jednoj djevojčici čija je mama književnica, sveučilišna profesorica, autorica romana koji ne silaze s ljestvica najčitanijih knjiga. Ona je Julijana Matanović, a Magdalena joj je kći. Taj podatak možda je nevažan za publiku koja voli čitati njezine knjige, ali je itekako važan za nastanak posljednje, koja nije možda najoriginalnije književno djelo poput njezinih drugih knjiga, ali je kao i uvijek iskrena i intimna. Kad život naš vlastiti pretvorimo u tekst, onda taj život tek dobiva smisao. Kaže to autorica čije su mnogobrojne stranice pripovjedaka i romana umnogome inspirirane vlastitim životom, onim potpuno privatnim, ali i onim javnim, predavačkim, profesorskim, književno-teorijskim. Knjigu Samo majke i kći napisala je s porivima gotovo svake majke, da od zaborava sačuva riječi, emocije, čarobne trenutke, odrastanja svoje Magdalene. To je jednostavno knjiga kojom ja želim nego nekome pokazati. Nemojte me više pitati zbog čega ja hoću toliko vremena biti sa svojim djetetom, kako to mene ne nervira mama. Jednostavno opravdanje u današnjem svijetu na nekakvu, što drugi misle, preveliku ljubav, preveliku vezanost. Ja mislim da je to jedan običajni odnos kad imamo jedna drugu. Ja u svojoj koži moram dakako popuniti i biti u funkciji i oca i bake i djeda. Nas dvije doista jesmo sami. No nema tu nezadovoljstva vlastitim životom, dodat će brzo. Iz nježnih Julijaninih iskustava koja će lako prepoznati svak. I ne samo samohrani roditelj, izviru priče začinjene biserima iz dječjih usta. Štivo za sve koji s vedrinom gledaju u djetinjstvo.